Izmjena odluke o osnivanju javne vatrogasne postrojbe Novska, koja se našla na dnevnom redu posljednje sjednice Novljanskog vijeća, izazvala je neslaganje troje vijećnika Demokratske lokalne stranke s predloženim izmjenama, što je u konačnici rezultiralo napuštanjem sjednice od strane vijećnika DLS-a, Vlade Klasana, Žana Žafrana te Dragane Domitrović. Želim glasiti da će ovo definitivno, po mom mišljenju, ugroziti rad i budućnost DVD-a Novska. Ako ide ta javna vatrogasna postrojba profesionalce na intervenciju, koja je onda svrha DVD-a Novska. Nitko neće ugroziti rad dobrovoljnog vatrogasnog društva Novska, koje u kontinuitetu djeluje preko 131 godine, jer vatrogasci su hijerarhija koja vrlo dobro zna tko kome zapovjeda. Pročelnik Mišo Tušek obrazložio je zašto se i u kojem dijelu mijenja prijašnja odluka o osnivanju profesionalne vatrogasne postrojbe u Novskoj. Sve izmjene zapravo su usklađenje koje je tražila Državna uprava za zaštitu i spašavanje, istaknuo je pročelnik Tušek. Recimo kako je na ovoj sjednici aktualni sat ponovno obilovao raznim pitanjima. Jedno od njih odnosilo se na radove rekonstrukcije ceste kroz Bročice. Dionica jedna je završena, stavljeni završni sloj. Međutim, kogod je išao, mogao je primijetiti da ni taj završni sloj, ta dionica završnog sloja nije u redu napravljena. Odmah smo primijetili da finišer nije odradio dobro posao i da zapravo cesta je na određenim dijelovima valovita i da to ne može nikako biti konačno rješenje. Ovaj završni sloj asfalta koji nije kvalitetno napravljen će se ukloniti i dakle napraviti novi završni sloj asfalta. O radovima, ali onima na kanalizaciji u Novoj Subotskoj želio je nešto više doznati vijećnik Ronald Bilogrević. Kako se poštivaju rokovi? Kada je u planu završetak radova? Te kada je u planu to spuštanje u funkciju? U ovom trenutku napravljeno je u toj drugoj fazi nekakvih 1500 metara. Preostalo je još oko 3600 metara do završetka te druge faze, odnosno do završetka cjelokupne kanalizacijske mreže. Sljedeće 2019. preostalo još 2,6 ili 2600 metara. SDP-ov Anton Maruski želio je doznati kada će doći do konkretne gospodarske suradnje između Novske i njemačkog grada Mengena, apelirajući da mengenski gradonačelnik pri sljedećem posjetu Novskoj dovede i stvarne gospodarstvenike koji će biti ulagači u poduzetničku zonu Novska. Humanitarnu akciju pokretni inkubator za Zagorje pokrenula je udruga Ponos domovine koja je morala dosta toga napraviti da se ova akcija uopće može pokrenuti. Ideja je došla zapravo nakon suradnje sa doktorom Furušom, docentom doktorom Furušom koji radi u bolnici. On se nama početkom godine požalio da imaju problema sa prijevozom djece u Zagreb, znači djeca nerođena koja trebaju u njegu i skrb u kliničkim bolnicama moraju se iz Zaboka prevoziti u Zagreb. Iako je opća bolnica Zabok i bolnica Hrvatskih veterana u novoj zgradi tek 10 godina, mnogo opreme je preseljeno iz bivše zgrade. Mi zapravo smo na neki način došli 10 godina smo u ovoj bolnici, oprema je sve starija i starija i moramo zanavljati opremu. Imamo prijenosni inkubator koji je stari više od 20 godina i na neki način moramo zanoviti s obzirom da imamo odjel ginekologije, skoro 900 poroda godišnje, odjel naše pedijatrije koji zbrinjava tu malu dječicu i odjel ginekologije i neonatologije i na neki način nam je to nužna oprema s kojom zapravo ćemo poboljšati zdravstvenu zaštitu naših malih pacijenata. Prinosni inkubator će ponuditi novu dimenziju sigurnosti za najmlađe stanovnike Krapinsko-zagorske, ali i okolnih županija. Sigurno da nam još puno opreme najsuvremenije nedostaje i da bi trebalo napraviti još puno iskoraka i nadamo se da će se čim više novaca od plemenitih ljudi dobrog srca skupiti da bi mogli uz transportni inkubator još nabaviti puno toga što nam u svakodnevnom radu treba. Grad Zagreb se uključio u ovu akciju pokroviteljstvom nad koncertom koji će biti održan 31. listopada u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski. Pozivam Zagrepčane koji uvijek znaju pokazati veliko srce da se odazovu ovoj hvala vrijednoj akciji, da svojim pozivom na humanitarni telefon 060 991 991 doniraju 6 kuna i 25 lipa ili još bolje odlaskom na koncert u dvoranu Vatroslav Lisinski. Pa se vidimo u srijedu zajedno,
31. listopada u 20 sati. Ili sudjelovanje na akciji slika, podupro u akciju, tako doprinesu boljoj zdravstvenoj zaštiti. Krapinsko-zagorska županija pokrovitelj akcije Pokretni inkubator za Zagorje. Naravno da postoje situacije u kojima treba i prijenosni inkubator, zato zahvaljujem na ovoj sjajnoj humanitarnoj akciji i ono što mogu samo zaključiti da se Zagreb i Zagorje vole obostrano, ne tajno nego javno, da smo uvijek zapravo na neki način jedne druge pomagali, da uopće ne sumnjam da ćemo ovu humanitarnu akciju zajedno odlično odraditi. Uključiti se u akciju mogu svi građani pozivom na broj 060-991-991 po cijeni 6 kuna i 25 lipa. Na koncertu 31. listopada nastupiti će više od 20 najbolje zagorske glazbenika uz goste iznenađenja. Cijena ulaznice je 30 i 50 kuna, a kupiti se može preko udruge Ponos domovine ili na sam dan koncerta. Otvoren je 22. Međunarodni gospodarski sajam SASO. Zbilja se može naći za svakoga ponešto, a održavat će se i specijalizirani sajmovi iz područja građevinarstva, poduzetništva i obrtništva, ekologije i elektrotehnike. Sve u svemu sajam traje do subote 27. listopada u Spaladium Areni, stoga dođite. Ovogodišnje izdanje sajma bilježi rast više od 26%, a tim podatkom zadovoljna je direktorica sajma Sanja Vuković-Vejić, te je otkrila što se sve na sajmu može pronaći. Interes je popriličan, tvrtke uistinu žele doći u Split i dolaskom u Split i na sajam SASO žele napraviti jako dobar posao na cijelom području Dalmacije, tako da pored ovog porasta 26% ističemo porast u građevinskoj mehanizaciji, znači vanjski izložbeni prostor. Na tri izložbena nivoa vidjet ćemo sve što je potrebno za adaptaciju objekata u graditeljstvu, za izgradnju novih objekata, bazena, interijera, eksterijera. Dakle, u 4 dana ljudi će moći dobiti najkvalitetnije informacije za novu građevinsku sezonu. Otvorenju sajma nazočio je potpredsjednik Vlade i ministar graditeljstva i prostornog uređenja Predrag Štromar, koji je istaknuo pozitivan rast u građevinskom sektoru. Na ovom sajmu više je onih koji iskazuju svoju ponudu nego što je bilo prošle godine. To govori dovoljno o tome da građevinska industrija raste. Ministarstvo graditeljstva radi intenzivno na subvencioniranim kamatama, radimo na posebnim stanovima, radimo na energetskoj učinkovitosti. Samo 5 milijardi kuna će biti uloženo sljedeće 2 do 3 godine u energetsku učinkovitost. To je baš za ove poduzetnike koji su danas tu na ovom sajmu prava niša. To je posao za male i srednje poduzetnike, oni mogu iskoristiti sve svoje kapacitete, a imaju veliku sigurnost naplate. Sredstva su osigurana, samo treba odraditi posao i novac dolazi. Ministar je najavio i nova ulaganja u sektoru turizma. Da, vidimo da i dalje se puno gradi u turizmu, optimizam je i dalje prisutan, idu veliki zahvati, veliki hoteli, imamo dosta zainteresiranih koji bi stvarno gradili sa 5 zvjezdica hotele. Gradonačelnik Andro Krstulović Opara poručio je kako ovaj specijalizirani sajam doprinosi otvaranju i novih radnih mjesta, a grad Split očekuju investicije velikih iznosa. U Bjelovaru prirez iznosi 12%. Već godinama postoje zagovornici ukidanja ili pak smanjenja tog nameta, a imali prostora za tako radikalan zahvat, provjerili smo kod čelnika grada Bjelovara. Što će značiti 10 kuna ili 12 kuna veće plaće prosječnoj nekakvom građanu koji ima prosječnu plaću, nisam siguran, ali s druge strane odnijeti će 13 do 15 milijuna kuna godišnje gradu Bjelovaru. Ja sam za postepeno ukidanje prireza, jer ako ukinemo odjedanput 12, 13, 15 milijuna kuna, onda neće građani više moći nas tražiti i besplatne knjige, jer besplatne knjige koštaju 4,5 milijuna kuna i tako neke stvari. Ide se i na smanjenje cijene vrtića, podsjeća gradonačelnik Hrebak. Mi sad ove godine, kao što znate, idemo sa cijenom vrtića još jednom dolje. Dakle, bit će maksimalna cijena u svim gradskim vrtićima 500 kuna. To će koštati 1.200.000 kuna. Dakle, shvaćate, s jedne strane mi racionaliziramo gradsku upravu i to građani vide, s druge strane, upravo zbog te racionalizacije, smanjenja troškova, efikasnijeg upravljanja gradskim novcem, otvaramo prostor za neke dodatne programe i sad će biti jako teško još u sve to
još dodatno ukinut 13 milijuna kuna prireza. Prema riječima gradonačelnika Hrebaka, treba ukidati, štedjeti i racionalizirati gdje ima prostora. Tako je primjerice na plaćama gradskih službenika grad Bjelovar u zadnjih godinu dana uštedio više od 1,5 milijuna kuna, a ciljem je doći do uštede od 2,5 milijuna kuna godišnje. Efekti se vide i u povlačenju sredstava iz raznih fondova. Sa jednim projektom iz Europskog fonda, sa jednom kunom, uzet 4 kune. Tako da mislim da to nema većeg efekta od toga i upravo sad pokušavamo ovom svom racionalizacijom pronaći dostatan prostor financijski kako bismo svoje projekte realizirali. Podsjećam, mi smo u prošloj godini 44 milijuna kuna, što je bio rekord, uspjeli realizirati iz europskih fondova. Ove godine smo prijavili samo do 9. mjeseca 127 milijuna kuna. Dakle, praktički to je još jedan dodatan proračun na proračun grada Bjelovara. Proračun se dobro puni, dodaje gradonačelnik Hrebak. No postoje određeni problemi s likvidnosti, poneprije zbog projekata koji su se realizirali, ali u grad još nisu stigla sredstva iz fondova. Očekivanja su ipak optimistična, a godina bi se mogla završiti i u laganom plusu, poručuje Hrebak. Dobrovoljno darivanje krvi gesta je kojem imate mogućnost pomoći nekome u nevolji, čak i spasiti život. Postupak nije kompliciran, a u Hrvatskoj ga možete obaviti potpuno besplatno na mnogim mjestima. Krvi u ovom trenutku nedostaje u svim splitskim bolnicama, a prije nekoliko dana akciji se pridružila i Torcida na Pujankama. Krv mogu darivati sve zdrave osobe od 18 do 65 godina starosti. Nikad nije kasno, jel? Kad se odluči, kad imate dobru volju, uvijek su dobrodošli. Na našoj stranici Crvenog križa Split ima jedna ikonica Darujte krvi. Tu oni mogu vidjeti sve naše terenske akcije i vrijeme i mjesto održavanja. Na odjelu transfuzije svakim radnim danom mogu darivati krv. Četvrtkom čak rade produženo, tako da tko ne može kroz jutro, može po podnevnim satima, četvrtkom do 18 sati. U tom kvartu akcija dobrovoljnog darivanja krvi održava se 3 puta godišnje u crkvi Svetoga Pavla. Pozivu se pripadnici Torcide odazovu svaki put. Ja bih prvo jednu veliki molbun zamolio sve poslodavce, privatnike, ljude koji zapošljavaju svoje djelatnike da imaju razumijevanja prema osobama koji žele darivati krv i eto da se to postane jedna praksa, a ne da neko ko želi darivati krv, da ovi poslodavac, koda nije ništa, to je jedna velika humana stvar. U ovoj akciji na Pujankama odazvalo se 30 darivatelja. Luka je ovdje 4., a Mario 1. Leže jedan do drugog sa smješkom na licu i kažu drago im je što su se odazvali pozivu. Osjećaju se plemenito. Osjećam se humano za početak i bar da nešto doprinosim zajednici. To je najmanje što možemo napraviti. Pa evo, okej. Okay. Nije ništa strašno. Kako se osjećaš kad daruješ krv? Humanitar. Koji ti put? Prvi put. Kako si se odlučio na to? Pa evo, prijatelj mi pozva i eto, vrijeme je bilo. Iš opet doći? Hoću. Darivanje krvi od uboda u venu traje maksimalno 12 minuta, pa vam boravak u centru za darivanje može oduzeti najviše pola sata. Kad se sjetite koliko time možete pomoći unesrećenima, kao i toga da jednoga dana to možete biti i vi, odluka neće biti teška. Ukoliko ste zdravi, pravac, transfuzijski odjel. Novaca za političku trgovinu ima, dok za razvojne projekte nema. Ocjena je to koju su sa simboličnog mjesta posljednje stanice nekadašnje sljemenske žičare odaslali SDP-ovci i tako komentirali gradonačelnikovo obećanje o novoj žičari do nove godine. Sramota je da već 11 godina građani grada Zagreba i njihovi posjetitelji, turisti i u susret adventu nemaju mogućnost da posjete jednu od najljepših lokacija u gradu Zagrebu sa žičarom, znači našu Medvednicu koja velikim dijelom, površinom i je u sklopu grada Zagreba i 11 godina već ta žičara ne radi. Žičara je jedan od rijetkih razvojnih projekata grada Zagreba koji je trebao biti financiran sredstvima ovogodišnjeg proračuna. O njegovom izvršenju, jednoj od točaka predstojeće sjednice Skupštine, više je rekao SDP-ov zastupnik. Nažalost, u 2018. godini, iako je bilo planirano više od 128 milijuna kuna za sljemensku žičaru, u prvih 6 mjeseci ove godine realizirano je samo 6,2 milijuna kuna, zbog čega gradonačelnik, evo, rebalansom proračuna,
koji će biti na dnevnom redu sljedeće sjednice, smanjuje proračun za preko 70%, odnosno smanjuje ga za 90 milijuna kuna na samo 38,5 milijuna kuna, iz čega jasno vidimo da ne da žičara neće biti gotova do kraja ove godine, nego je upitno hoće li Zagrepčani dobiti žičaru za svjetski kup 2020. godine, odnosno hoće li uopće do kraja 2019. ova žičara biti gotova. Zagrebački SDP, otkako je prije nekoliko mjeseci izabrao novog predsjednika, ne krije svoje ambicije. Ukoliko ne bude završena 2021. kada gospodin gradonačelnik više neće biti gradonačelnik, onda ćemo mi njega pozvati jer ćemo mi završiti tu Sljemensku žičaru. Nerealizirani projekt Sljemenske žičare samo je jedan od primjera loše realizacije proračuna, poručuju iz SDP-a, te ističu kako gradu nasušno nedostaju razvojni projekti. Gubitak od približno 54 milijuna kuna. Rezultat je to ZET-ovog poslovanja u prvih 6 mjeseci ove godine, a taj je iznos za zastupnika HNS-a u gradskoj skupštini pokazatelj ili nesposobnosti ili izostanka brige odgovornih. A nije vas vjerojatno briga zato što znate u konačnici da će vaša dugovanja, koja prouzročite svojim radom, pokriti Zagrepčani svojih novčanika. I to je tragična situacija danas u gradu. To je situacija koja nas treba sve zabrinjavati i treba postaviti pitanje tko zapravo upravlja ZET-om. Ja ću samo podsjetiti da je ZET od 1.1. ove godine pod upravljanjem gradom Zagrebom. I dalje postoji uprava ZET-a, management, koji bi trebao raditi taj posao, ali nekako se stječe dojam da taj management uopće ne donosi odluke. ZET je javni prijevoznik i ovi podaci su zabrinjavajući, upozorava Stojak. Može se dogoditi ukidanje pojedinih linija. Može se dogoditi da više neće biti toliko stajališta po gradu, može se dogoditi da jednostavno ljudi, pogotovo naši stariji umirovljenici i ljudi koji ZET koriste za odlazak na svoj posao, neće moći imati uslugu kakvu plaćaju. Trenutna situacija oko ZET-a, podsjeća HNS-ov zastupnik, nije blistava. Novih pruga nema, stare se ne obnavljaju, a prodaja svih karata pada. Čak i onaj pompozno najavljeni projekt gradnje tramvajske pruge od Kvatrića do Kosnice, se ovim izmjenama proračuna sa 29 milijuna kuna smanjuje na niti 500 tisuća. Dakle, ponovno je jasno da se niti jedan takozvani strateški projekt kojeg je gradonačelnik grada Zagreba Milan Bandić najavljivao tijekom ovih posljednjih godina, ponovno neće ostvarivati. Gubitak ZET-a i loše izvršenje gradskog proračuna pokazuju da trenutna gradska uprava nije dorasla tom zadatku. Zagrepčani zaslužuju bolje i nadam se da će do te promjene doći što prije, dodao je Stojak. Knjiga 12 pravila za život autora Jordana Petersona, uglednog psihologa, intelektualca, ugledala je svjetlo dana na hrvatskom tržištu i to na hrvatskom jeziku. Pri predstavljanju lika i dijela autora Petersona, Miro Radalji i Petar Balta istaknuli su činjenicu kako postoji doista velik interes za ovim dijelom, a izdano je ukupno 7000 primjeraka. O čemu govori ovaj bestseller i zašto toliko utječe na javno mnijenje? S obzirom na to, s obzirom dakle da nitko uglavnom ne voli pravila, što se trebalo dogoditi da upravo knjiga o pravilima, i to njih 12, postane najčitanija knjiga na svijetu, dugi niz tjedana na vrhovima top ljestvica, a još uvijek među knjigama koje se iznimno mnogo traži i među knjigama koje definitivno najviše utječu na javno mnijenje. Prije svega treba kazati da je njezin autor Jordan Peterson, kanadski klinički psiholog, profesor psihologije na sveučilištu Toronto, već prije ove knjige stekao veliki ugled i utjecaj posebice u svijetu društvenih medija, svojim javnim nastupima, konkretnim riječima koje su s jedne strane ispunjene teoretskom znanstvenom pogledom, ali s druge strane prepune životne mudrosti i jedne praktičnosti koju je lako primijeniti u životu. Iako se na prvi pogled čini kao još jedna u nizu knjiga o samopomoći, 12 pravila za život ne nudi instant rješenja čovjekovih problema. Znatno je dublja od takvih knjiga kojima je sreća cilj koji treba dostići. Pisac u ovom dijelu na jednostavan način prilagođen svima nastoji pomoći čovjeku da dovede svoje misli, svoju osobnost, svoj dom u red, usvajanjem bitnih istina zajedničkim svim ljudima, te progovara o najtežim životnim pitanjima, kao i o smislu i sreći života. On nema poziv da je dovoljno
željeti nešto pa da se to u životu odmah ostvari kao što danas različiti životni guri propovijedaju, nego praktički poziva da se život živi u punini u svim onim njegovim elementima i da se čovjek suoči s time i da negativnosti koje mu se događaju, negativne stvari može na najbolji mogući način nadići. Za judo klub Solin bila je jako uspješna godina. Nakon brončane medalje mlada judašica na Viktorija Puljiz u Hrvatsku se vratila sa zlatnom medaljom koju je osvojila u mješovitom ekipnom natjecanju na olimpijskim igrama u Argentini. Kao članica ekipe Peking, Ana Viktorija je s 3 pobjede u svojoj kategoriji dala veliki doprinos ekipnom trijumfu. Ovo su bile olimpijske igre mladih u Buenos Airesu, nešto za što sam se spremala posljednje 4 godine. I sad mi je drago da sam se stvarno vratila sa uspjehom koji nisam mogla zapravo ni zamisliti. Zapravo ciljala sam medalju u zlatnom, dogodila se brončana, hvala Bogu, ali 2 medalje je stvarno nešto posebno. Dojmovi su stvarno predivni jer to je stvarno nešto posebno. Teško je zamisliti, teško je opisati, ali sam taj doživljaj svega je nešto što ću zauvijek pamtiti. Nema što drugo reći nego da sam izuzetno ponosan, stvarno to je jedan veliki uspjeh. Osvajanje ove godine 2 evropske medalje, 2 srebra u kadetima i juniorima i sada završetak sezone sa 2 medalje na olimpijskim igrama mladih, znači jedno zlato i jedno bronca. To je san svakog trenera, međutim na tome se ne smije sada stati ni zanositi. Nama su pravi cilj olimpijske igre 24. i 28. da se onda vratimo u Solin sa olimpijskim medaljama. Posebno ponosa na Anu je i njen grad Solin. Gradonačelnik Ninčević kazao je kako mu je u planu osigurati iz proračuna grada sredstva za troškove puta mladih i uspješnih sportaša. S obzirom da postižu iznimne rezultate, da se svi u tim manjim sportovima susreću sa velikim problemom, pored treniranja, odricanja, kako financijski i materijalno organizirati putovanja, natjecanja, pokušat ću unutar proračuna osigurati određena sredstva upravo za te namjene, kako bi tim uspješnim, mladim, nadarenim sportašima omogućili normalno treniranje i da, ne daj Bože, ne ostanu ponekad bez nekog natjecanja koji je iznimno važno. A iduće važno natjecanje za 16-godišnju judašicu je Evropski kup u Sloveniji. Nova težinska kategorija do 48 kila i pripremanje za iduću sezonu. Pripreme za novu sezonu odvijat će se u Tokiju. U Japanu su pripreme gdje ćemo provesti jedno 16 dana, izuzetno jako trenirajući i spremajući se za novu sezonu. Ana Viktorija Puljiz primjer je kako se sve može kada se hoće, pa tako vjerujemo da će se 2024. sa olimpijskih igara vratiti s još jednim zlatom.